Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Pressing. Večeras idemo u Požeško-slavonsku županiju, a o projektima i planovima za ovu županiju najbolje će nam reći naša večerašnja gošća, županica Požeško-slavonske županije, gospođa Antonija Jozić. Dobro nam došli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Evo, drago nam je da ste došli upravo vi, da nam malo više zapravo nekako izanaliziramo stanje kod vas u vašoj županiji. Međutim, evo, prije nego što krenemo na te druge teme, možda da na kratko zaustavimo zapravo na činjenici da ste vi jedna od dvije županice u cijeloj Hrvatskoj. Javnosti ste, vjerujem, ovdje kod nas i kod vas poznati zapravo kao gradonačelnica grada Pleternice. Evo, sada županica, kako ste se snašli u novoj, sada više ne tako novoj zapravo ulozi, kako evo stvari funkcioniraju? Pa mislim da će o tome najbolji sud dati građani i da bi građane trebalo pitati na koji način sam se snašla i kako sam se snašla. A s druge strane, ovo što ste spomenuli, da sam jedna od dvije županice u Hrvatskoj, to mi je uistinu velika čast. Hrvatska demokratska zajednica je kandidirala tri zapravo žene za čelna mjesta županija i kolegica Martina u Karlovačkoj županiji i ja u Požeško-slavonskoj županiji. Evo, imamo čast obnašati tu dužnost županica naših županija. Rekli ste najbolje će ocijeniti građani. Ja vjerujem da su građani grada Pleternice već do sad jako dobro zapravo ocijenili ono što ste vi radili. Za vas je uistinu jako puno toga ostalo. Grad se zapravo preobrazio. Između ostaloga, evo, i kroz EU fondove. Jako puno se o Pleternici moglo i čuti i čitati na nacionalnoj razini, u medijima, uvijek na nekakvim ljestvicama najuspješnijih. Pretpostavljam da ćete to onda sad preslikavati na Požeško-slavonsku županiju. Evo, kakve ste si ciljeve zadali kao županica? Pa naravno, želimo razvijati našu županiju u onom gospodarskom smislu, dakle jačanjem gospodarstva, malog i srednjeg poduzetništva, obrtništva, ali naravno i poljoprivrede. Požeško-slavonska županija je županija koja je i poljoprivredna županija i veliki potencijali zapravo leže u tome. I naša županija je jedna od županija u kojoj je snažna i prerađivačka industrija. Tu posebno moram istaknuti drvnu i metalnu industriju i naravno da nam je želja jačati naše gospodarstvo i dalje. A kako ćemo to činiti? Činit ćemo kroz sve one druge ciljeve i mjere koje želimo postići u našoj županiji. Naša županija treba biti županija znanja. Stoga sam izuzetno ponosna da je u našoj županiji osnovan Fakultet turizma i ruralnog razvoja koji će svoje studente upisati već ove jeseni i zapravo Požega je postala studentski grad, sveučilišni grad sa svim onim sastavnicama u sklopu sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku. Dakle, Fakultet turizma nemate do Opatije i upravo u tome na neki način ta niša koja je prepoznata kod nas u Požegi. Naša županija kao cilj želi biti prometno povezana županija, ali s druge strane naravno županija zadovoljnih ljudi, ljudi koji će za svoj rad u tvrtkama u kojem rade biti kompetentno plaćeni, županija u kojoj će svako dijete imati mjesto u vrtiću, u kojoj će imati i kvalitetno osnovno školsko i srednjoškolsko obrazovanje, dobru zdravstvenu i socijalnu skrb. Često nam župani zapravo istaknu da bi se ostvarili ti nekako ciljevi na županijskoj razini. Naravno, mora povući sama županija. Međutim, to je sve nekako zapravo splet toga da povlače jedinice lokalne samouprave, što općine, što gradovi. Kod vas je specifična malo situacija. Imate puno tih malih gradova. Kad se usporedite recimo kod nas sa Brodsko-posavskom županijom koja ima jako puno općina, malen broj gradova, kod vas je potpuno drugačije. Međutim, evo, ti mali gradovi jako su uspješni, posebno u onom što je nekako evo zadnjih godina jako naglašeno kao najvažnije, to je povlačenje EU sredstava. Jako dobar temelj imate. Jesu. Uspješni su i uistinu sam ponosna da su i naše općine, a i naši gradovi uspješni u povlačenju sredstava Europske unije. Rekla bih da to proizlazi iz činjenice da su naša proračunska sredstva do 2017. godine prije ovog novog zakona o financiranju jedinica lokalne i područne regionalne samouprave uistinu bila skromna sredstva. I naravno da su se općine i gradovi okretali drugim izvorima financiranja. To su nekada bila naša ministarstva kroz nacionalne programe, a onda kroz predpristupne fondove, pa kroz naravno fondove Europske unije
Mi smo evo gotovo punih 10 godina članica, neki dan proslavili punih 9 godina članstva u EU i mislim da se benefiti članstva u EU uistinu vide na području Požeško-slavonske županije. Kada promatramo sve općine i gradove u Požeško-slavonskoj županiji i zapravo samu županiju koja isto tako povlači sredstva, moram istaknuti da smo mi jedna od tri županije u Republici Hrvatskoj čiji je udio EU sredstava u ukupnim prihodima našima preko 10%, što zapravo govori o uspješnosti jedinica lokalne samouprave. Gradili su se vrtići, poduzetničke zone, poduzetnički inkubatori, ulagalo se u energetsku obnovu i naravno da svatko od tih gradova i općina pridonosi tom jednom zajedničkom mozaiku i te jedne slike Požeško-slavonske županije kao uspješne županije i nikad ne možemo promatrati samo jednu općinu ili samo jedan grad ili samo jednu županiju. Uvijek moramo gledati zapravo na sve nas. Tu naravno najveći naglasak i oči su uperene prema gradu Požegi kao predvodnici razvoja Požeško-slavonske županije. Grad Požega kao glavni grad, sjedište kulturnog, društvenog, gospodarskog života županije sa svojim ulaganjima itekako utječe i na razvoj okolnih općina i gradova. Gdje god se ode, zapravo već se nakon na prvu vidi zapravo da su se vizure nekih gradova u potpunosti mijenjale zahvaljujući EU fondovima. Što biste vi istaknuli možda evo kao najznačajniji projekti ili u proteklom razdoblju ili koji se sada provode? Jako puno se evo piše o ovim aglomeracijama, jako puno je tu nažalost radova, to nažalost jako sve puno traje. Međutim, evo ja vjerujem da će njima kada se provedu do kraja biti riješeni veliki problemi i uistinu da će to građani osjetiti. Veliki je broj projekata, uistinu sad jako teško izdvojiti ako ćemo gledati prošlo programsko razdoblje, što je to najznačajnije i najključnije. Spomenuli ste aglomeracije, kroz njih se zapravo rješava ona temeljna infrastruktura. Radovi traju dugo, to nisu projekti koji nastanu preko noći, to su projekti koji su se pripremali uistinu dugi niz godina i sama njihova realizacija ne može trajati kratko. Oni traju dugo, evo i na putu prema Slavonskom Brodu. Naišla sam na brojne te radove na infrastrukturi, ne samo na području moje županije, nego i na području Brodsko-posavske županije, ali kad se završi, ja vjerujem da će građani biti itekako zadovoljni. S druge strane, nama od aglomeracija ostaje još jedna aglomeracija za realizaciju, to je aglomeracija Kutjevo Velika i tada će Požeško-slavonska županija oko 97% stanovništva će imati mogućnost priključenja na vodno-komunalnu infrastrukturu, dakle onu temeljnu infrastrukturu, vodoopskrbu i odvodnju. Tu, ako ćemo spominjati neke projekte iz prošlog vremena, tu bi svakako spomenula i projekte ulaganja u turizam, ali i izgradnju studentskog doma u Požegi i brojne druge. Kad se pogleda u budućnost, što je u pripremi? Znamo zapravo sad da nekako svi čekaju te natječaje. Po informacijama koje imamo, nekako na jesen bi trebalo doći zapravo do otvaranja prvih natječaja. Svi nešto programiraju već jako dugo vremena, barem evo ovdje kod nas u županiji. Vjerujem da je kod vas tako. Nekako smo optimistični za ovu novu financijsku perspektivu, jer često se isticalo da smo u prošlu ušli dosta nespremni, dosta možda i kasno, dok nismo malo stekli nekakvog iskustva. Iskustva sad imamo, imate i vi itekako u Požeško-slavonskoj županiji. Evo, što je u planu? Već su neki natječaji bili. Tu su bili natječaji iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Tu bi istaknula natječaj gdje su se javili gradovi i općine vezane za izgradnju vrtića, odnosno otvaranje, odnosno proširenje vrtića, otvaranje dodatnih odgojnih skupina da bi zapravo mogli primiti svu djecu koja trebaju smještaj u vrtiću. Ono što je sada u tijeku i što se intenzivno priprema, to je turistička, javna turistička infrastruktura, ne samo turistička, nego i sportska infrastruktura. Taj se natječaj očekuje već ove jeseni, možda čak i ovoga ljeta. Isto tako, pripremamo se i za ulaganja u osnovno školsko obrazovanje vezano za jednosmjenski rad naših škola, jer jedan od ciljeva koji Hrvatska želi postići kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti, osim povećanja kapaciteta dječjih vrtića, je i uvođenje jednosmjenskog rada u naše škole i produženog boravka i zapravo produženog boravka u našim školama, gdje će djeca zapravo u onom periodu kad roditelj radi biti zbrinuta, imat će izvan nastavne, izvan školske aktivnosti u sklopu zapravo osnovnoškolskog obrazovanja. To je sad trenutno naglasak na čemu se radi. Ali ono što bih ja ovdje istaknula kao posebno važno za kompletno područje Slavonije, Baranje i Srijema je program koji se tiče, odnosno sredstva koja će biti usmjerena
za industrijsku tranziciju gospodarstvu. Dakle, drvnom sektoru, metalnom sektoru, turističkom, poljoprivrednom i IKT sektoru za njihov daljnji razvoj, za transformaciju zapravo i za nova zapošljavanja. Taj program je donesen i isto tako očekuju se prvi natječaj i ja vjerujem da će naši poduzetnici i obrtnici imati kvalitetne i dobre projekte koji će pridonijeti gospodarskom razvoju naših županija. Evo, nekoliko puta ste već spomenuli recimo turizam, turističke potencijale, sad ste spomenuli gospodarstvo, gospodarsku tranziciju. Imate primjera u županiji gdje se jako dobro radi i na jednom i na drugom. Moramo spomenuti zapravo grad Lipik koji je tu napravio jedan veliki i značajan iskorak, uistinu predivna jedna priča iz jednog malog grada koji je prepoznao zapravo nekakvu budućnost i u kojem smjeru se to nekako treba ići. Treba li tim smjerom evo ići cijela Požeško-slavonska županija? Što su po vama nekako najveće mogućnosti, najveće perspektive za budućnost? Pa mislim da što se tiče IKT sektora treba ići cijela Hrvatska, ne samo Požeško-slavonska županija i samo Slavonija. Tu ste izvrsno se sjetili projekta u Lipiku, Centra umjetne inteligencije, koji je zapravo pokrenuo jedan mali grad, ali grad koji očito ima viziju razvoja, koji je prepoznao sve mogućnosti koje nude fondovi Europske unije u novom programskom razdoblju. Prepoznao je kao znanje, kao najvažniji zapravo segment, odnosno faktor u razvoju gospodarstva, ne samo moje županije, nego i cijele Hrvatske. I evo, oni su krenuli u tom smjeru. Što se tiče turizma, Požeško-slavonska županija uistinu ima ogromne potencijale. Ako krenemo od Čeglina, Sovskog jezera, gdje su zapravo ostaci Panonskog mora, pa preko Kaptola, starog grada Kaptola, pa do opet Kaptola, nalazišta dakle, artefakata iz željeznog doba, halštatske kulture, pa preko Velike sa svojim poznatim veličkim bazenima koji su evo, u koja su, zapravo na području su velika ulaganja, Požege sa bogatom sakralnom baštinom, uistinu znamenitim građanima koji su ostavili traga u Požegi, Pleternice koja završava priču opremanja muzeja Bečarca pa do Pakraca sa prvom kovnicom novca u Hrvatskoj i Lipika sa lipičkom ergelom, sa termalnim izvorima, sa specijalnom bolnicom, Kutjeva kao sinonima za Graševinu, onda evo, uistinu možemo reći da Požeško-slavonska županija ima ogromne potencijale, potencijale koje treba staviti u funkciju razvoja gospodarstva, ali koji se već stavljaju zapravo u funkciju razvoja gospodarstva. I tu ne bih samo isticala ulaganja koja ima javni sektor, dakle općine, gradovi, naše javne ustanove, nego bi tu svakako spomenula i privatni sektor, posebice evo, ulaganja koja se događaju na području općine Velika, gdje je u pripremi i izgradnja zatvorenih bazena i hotela koji je zapravo nepresušna potreba u Požeško-slavonskoj županiji, jer nažalost danas u Požeško-slavonskoj županiji nemate hotela uopće, odnosno nemate osim na jednom mjestu mogućnosti smještaja jednog autobusa putnika. Samo dok ste nabrojali sve te potencijale, mislim da je već bio ono odgovoreno pitanje kakvi su potencijali Požeško-slavonske županije. Ne mora se tu onda puno nešto ni pričati, dovoljno da se samo nabroji. Međutim, ono što je zanimljivo možda je da se uistinu zapravo na svakoj toj mikrolokaciji, kada svako malo pogleda može izvana, grade zaokružene priče. Znači, to nije samo onako korištenje onoga što već postalo od prije ili nekako stihijski, nego uistinu zaokružene priče. Evo sam primjer, recimo Pleternica, sad kad se dođe u centar mjesta, uistinu jedna jako lijepo zaokružena priča. Pa čak i ova priča recimo sa Terapanonikom se jako lijepo zaokružuje. Bili smo i ljetos tamo, turistički vlakić i sve to nekako ima svog smisla. Zna se zapravo kako te ljude koji evo prolaze, dolaze u Požeško-slavonsku županiju nekako zaustaviti na tom mjestu. Naravno, cilj je prvo dovesti čovjeka u Požeško-slavonsku županiju, ali on naravno cilj je i zaustaviti ga. A onda u konačnici će biti cilj da ostane i nekoliko dana kad budemo imali smještene kapacitete. Da, priče u Požeško-slavonskoj županiji su uistinu zaokružene i mišljenja sam da niti jedan od tih projekata nije megalomanski projekt kojeg smo napravili, završilo financiranje iz sredstava Europske unije i sad ne znamo što ćemo s njim. Dakle, svi su ti projekti strateški promišljeni, financijski dobro posloženi sa održivošću u budućnosti. Dakle, i kroz stvaranjem prihoda i kroz sve druge aktivnosti koji se provode
na tim svim točkama. Dakle, počeš od Maternice, pa ako ćemo zaokružiti cijelu županiju, do Lipika. Naravno, turizam usko vezan uz gospodarstvo, međutim, ne smijemo zaboraviti, naravno, u cijeloj toj priči pričati o poljoprivredi. Tradicionalno smo svi zapravo ovdje s područja Slavonije poljoprivredni krajevi. Nažalost, evo, moramo se podsjetiti i prošle godine, uistinu velika elementarna nepogoda, veliko nevrijeme kod vas na vašem kraju, velike štete. Već tada su poljoprivrednici isticali da se one neće moći sanirati samo kroz jednu godinu, uništeni su višegodišnji nasadi. Jako brzo se interveniralo, intervenirala i županija, naravno vlada, ministarstvo. Evo, kakva je sad situacija? Možda prilika evo i za poruku poljoprivrednicima? Pa ono što se prošle godine dogodilo u Požeško-slavonskoj županiji se nije nikada dogodilo. Dakle, oni razmjeri šteta i zapravo očaj koji je nastao nakon par dana kad se zapravo vidjelo što se dogodilo, ali s druge strane i intervencija vlade koja je na neki način čak i presedan, usudim se reći, sa velikim sredstvima koja su doznačena što za sanaciju šteta našim građanima, a s druge strane i za sanaciju šteta i oporavak naših poljoprivrednika. Nažalost, ove godine, evo, suše. Tako da već sada radimo analizu i pretpostavljam da ćemo proglasiti i prirodnu nepogodu od suše, vjerovatno u nekom od sljedećih tjedana. Poljoprivrednici su uvijek bili onaj žilavi dio gospodarstva, bore se, trude se, zapravo sa svojih 10 prsti i svoje dvije ruke stvaraju ono što je najbitnije, a to je hrana. Ja vjerujem da će oni opstati u ovim vremenima i ovih inflatornih pritisaka, a s druge strane i povećanje cijene energenata koji isto tako utječe na poljoprivrednu proizvodnju. Ono što ćemo mi činiti dalje sa strane Požeško-slavonske županije je raditi i dalje na projektima navodnjavanja zajednici sa Hrvatskim vodama, koje rade veliki projekt, odnosno veliki projekt sustava navodnjavanja doline rijeke Lonđe. Ostalo je još samo jedna katastarska općina da bi se mogao završiti taj projekt i da bi se mogla ishoditi građevinska dozvola. U navodnjavanju je zapravo budućnost. A s druge strane, ono što će učiniti i Požeško-slavonska županija, graditi skladišne kapacitete za naše poljoprivrednike, gdje će onda oni svoje voće i povrće moći uskladištiti po povoljnim uvjetima i čekati zapravo ono bolje vrijeme kada treba prodati svoje poljoprivredne proizvode. Rekli ste prošle godine elementarna nepogoda, nevrijeme, ove godine suša, ali kad pogledamo općenito, evo tako nekako zadnje godine izgledaju, iz krize se ulazi u krizu, nažalost nakon korona krize sad neke druge vrste kriza, spomenuli ste recimo evo energetska kriza, očito kuca na vrata, već i ovdje kod nas u županiji se sve glasnije priča o tom kako će se zapravo financirati neke stvari, općine su i načelnici jako zabrinuti što će recimo s računima za vrtiće i tako dalje, koje će uistinu već sad se zna jako puno porasti. Kako je vaše mišljenje? Evo, kako gledate na taj problem? Kako se on može riješiti? Teško će biti županijama, pogotovo što znamo recimo da financiraju nekakve stvari u školstvu i zdravstvu i to će biti vjerojatno puno veći računi nego što su do sada bili. Da, nama je udio zapravo energenata u našem proračunu negdje oko 7%. On će sada biti vjerojatno i 20%. Mi smo na razini dakle električne energije dobili dvostruko veću cijenu na javnom natječaju prošle godine. Plin još uvijek imamo po cijeni koju smo ugovorili od prije nekoliko, odnosno prije dvije godine kad je cijena plina bila zapravo izuzetno povoljna. Sad nas čeka natječaj za opskrbu plinom. Slušajući kolege svoje župane i gradonačelnike i načelnike koji zapravo na javnim natječajima dobivaju cijene koje su od 4 do 7 puta veće, tu uistinu pričamo o velikim zapravo udarima na naše proračune. No mi rezerve u proračunima moramo tražiti. Tražimo ih već nekoliko mjeseci. Dakle, to nije nešto što je nas iznenadilo, jer već se prošle godine na natječaju, odnosno početkom ove godine, vidjelo što se događa s električnom energijom. To je nešto što nije proizašlo na području Republike Hrvatske. Dakle, cijena energenata je na svjetskoj razini i na burzama takva kakva je i mi se tome moramo prilagoditi. Mi, naravno, školstvo, zdravstvo financiramo iz decentraliziranih funkcija. Pitanje je da li će zapravo ta sredstva koja dobivamo iz decentraliziranih funkcija biti dostatna za plaćanje energenata. Međutim, tu smo gdje jesmo. Snaći se moramo.
To su troškovi koji se moraju financirati, to su rashodi zapravo bez kojih mi ne možemo. Ićemo naravno i uvešćemo mjere štednje gdje se budu mogle uvesti, ali sigurno se neće niti jedan načelnik, gradonačelnik, niti župan dovesti u situaciju i uopće dovesti u pitanje grijanje u vrtiću ili grijanje u školi. Tako da građani u tom smislu riječi mogu biti mirni. Dosta se pričalo, barem prije ove ljetne stanke, i o reformi lokalne samouprave. Kako na nju gledate? Kažem, kod vas je specifična možda situacija kad se malo usporedite s drugim županijama. Općenito što imate dosta malo općina, puno manjih gradova. Kako gledate na tu najavljenu reformu? Ima li kod vas zapravo prostora za nekakva funkcionalna spajanja i tako dalje? Pa za funkcionalna vjerujem da da. Da li ćemo sad u stvarnom smislu riječi spajati općine, to naravno prepuštam svojim kolegama načelnicima i njihovim građanima. Jer u konačnici, ako se spajaju općine, mora se provesti referendum i na području jedne i na području druge. Dakle, Požeško-slavonska županija je uistinu specifična, kao što ste rekli. Ako promatramo Republiku Hrvatsku i broj jedinica lokalne i lokalne samouprave, dakle gradove i općine, tada je prosječna jedinica lokalne samouprave ima površinu od 100 kvadratnih kilometara. A moja Požeško-slavonska županija je negdje oko 184 u prosjeku sa 5 gradova i 5 općina. Dakle, mi imamo uistinu veće, teritorijalno veće jedinice lokalne samouprave u odnosu na prosjek Hrvatske. Međutim, što se tiče funkcionalnog spajanja, tu priča može biti odlična. Ja ću samo spomenuti funkcionalno spajanje, odnosno spajanje turističkih zajednica na području, gdje u Požeško-slavonskoj županiji postoji turistička zajednica Zlatni Papuk, koja obuhvaća nekoliko općina i koja uistinu sjajno radi. Dakle, oni su povezali se u jednu turističku zajednicu. Svaka od općina određena sredstva doznačuje turističkoj zajednici, ali isto tako imaju mogućnost korištenja zapravo iz državnog, odnosno iz projekata i iz natječaja Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma dodatnih sredstava za funkcioniranje i rade sjajno. E sad, u kontekstu ove reforme gdje je omogućeno i funkcionalno spajanje nekih općina, da li u smislu pročelnika, da li u smislu komunalnog redara, da li u smislu poljoprivrednog redara kojeg isto tako općine moraju imati ili nekakvog odjela, odsjeka koji se bavi EU fondovima, ja vjerujem da tu postoji mogućnost, bez obzira što kažem moje su općine velike u prosjeku i općine gradovi teritorijalno veliki, ali ako se može zapravo pridonijeti tome da se bolja usluga pruža građanima kroz funkcionalno spajanje, ja vjerujem da će se moji kolege na to i odlučiti. I evo za kraj možemo prokomentirati još jednu temu. Prije nekog vremena održana je posljednja sjednica Savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem u Okučanima. Ponovno poslana zapravo poruka s vrha vlade zapravo da misle na Slavoniju, da sve se radi zapravo u cilju kako bi bili u povoljnijem položaju i kada je povlačenje ovih sredstava u pitanju na kraju krajeva. Možemo li se malo usporediti možda sa ostalim slavonskim županijama, Požeško-slavonsku, ali i s ostatkom Hrvatske? Evo, kako gledate na cijelu tu situaciju? Ima li smisla projekt Slavonije na kraju krajeva? Projekt Slavonija ima smisla ne samo u ovom financijskom smislu, nego projekt Slavonija ima smisla u vidljivosti Slavonije. I ja mislim da je kroz projekt Slavonija zapravo 5 slavonskih županija dobilo vidljivost na području Republike Hrvatske kakvu uistinu nisu imali dugo. S druge strane, ono što ste i sami rekli, poslana je jedna snažna poruka iz Zagreba, odnosno iz vlade, da se na Slavoniju misli i da je Slavonija itekako potentno područje za ulaganje. Iz projekta Slavonija i zapravo i nekih određenih promišljanja zapravo došlo je i do ovog novog operativnog programa Panonska Hrvatska koja obuhvaća i 5 slavonskih županija plus 3 Sisačko-moslavačku, Karlovačku i Bjelovarsko-bilogorsku županiju. To su jedan operativni program kroz koji će se financirati projekti na području 8 naših županija. Slavonija, kažem, dobila je na vidljivosti, o Slavoniji se priča i mislim da je zapravo opet Slavonijom tek sad jedno veliko vrijeme ulaganja.
Svjedoci smo da je nakon otvorenja Pelješkog mosta premijer Vlade Republike Hrvatske, gospodin Andrej Plenković, istaknuo dva projekta koja su bitna evo, upravo za ovo naše područje. To je brza cesta od Požege prema autocesti i spoj Virovitice sa autocestom, jer i Virovitica i grad Požega su sjedišta županija koja brzim prometnicama nisu bile povezane sa autocestom. I dakle, znamo što je prometna povezanost, što ona znači, što se dogodilo zapravo s Dalmacijom i primorskim županijama nakon izgradnje autocesta. Mm-hmm. Smatramo da Slavonija zaslužuje bolju prometnu povezanost. To će biti i sa ovim cestama, izgradnjom koridora 5C, sa prugama i rekonstrukcijama pruga koje se trebaju događati, ali isto tako i sa spajanjem Iloka brzom cestom prema autocesti. Kažete, evo, vjerujete da je pred Slavonijom još doba još većih ulaganja, pa evo za kraj možda poruka vašim žiteljima, možemo li im onda obećati da će zapravo projekat tih ulaganja evo, biti još i više u narednim godinama? Pa ja ću sve svoje znanje, sav svoj trud, angažman naravno usmjeriti na razvoj Požeško-slavonske županije i cijele Slavonije. U konačnici kad se razvija Požeško-slavonska županija, razvija se i cijela Slavonija. Ono što sam rekla, naša županija uistinu ima ogroman potencijal. Taj potencijal treba iskoristiti i treba ga staviti u funkciju razvoja gospodarstva. S druge strane, treba itekako voditi računa da sve one neke druge temeljne funkcije koje mi trebamo ispunjavati, ispunjavamo, i odgoj i obrazovanje, i zdravstvena skrb, i socijalna skrb naših građana je isto tako u fokusu. I evo, svi ovi projekti koje radimo i koje ćemo raditi usmjereni su isključivo prema tome da na području naše županije građani ostanu, da imaju kvalitetan život, a da se naša županija u gospodarskom smislu razvija i dalje. Mi vam onda želimo puno sreće u daljem radu, puno uspješnih projekata i hvala vam lijepa što ste bili naša večerašnja gošća. Hvala vama na pozivu. Eto, gledatelji, bile su to vijesti iz Požeško-slavonske županije ovoga puta. Hvala što ste bili s nama i ovoga tjedna. Pressing pratite ponovno sljedećeg četvrtka samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.